gledateljice i dragi gledatelji, dobrodošli u novu emisiju podcasta Drugi pogled. Evo, opet smo u ovoj Skype formi, što ne znači da kvaliteta tema i pristupa zato manjka. Nažalost, situacija je takva da ne možemo baš o opuštenijim temama koje sam već bio najavljivao, pa je danas tema, a što drugo nego Ukrajina. U tu svrhu moj gost Ivan Čović, inače hrvatski reprezentativac u judu i čovjek s kojim sam još prije skoro 2 godine pokrenuo ovu ideju podcasta, ali što iz objektivnih okolnosti nismo kontinuirano nastavili. Nažalost, s Ivanom ne mogu sada razgovarati o temi sporta, što mi je bila namjera, jer je napisao na blogu Drugog pogleda, što možete pronaći na našim stranicama, prije nekih pola godine jedan jako dobar tekst na tu temu. Razgovarat ćemo danas ipak o Ukrajini, jer je Ivan s jedne strane podrijetlom Ukrajinac. Razgovarat ćemo o konkretnim iskustvima i identitetu i svemu ostalom o čemu vrlo malo možemo čuti u našim medijima u ovoj sveopćoj kakofoniji unazad tjedan i pol. I više do duše. Evo Ivane, ja te pozdravljam. Pozdrav tebi Karlo, pozdrav svim gledateljima, gledateljicama. Evo, ja sam te ovako predstavio kako sam predstavio. Imaš nešto onda prije nego počnemo na same teme reći o tome? Mi smo s ovom idejom davno krenuli, a sada se nalazimo u ovome u ovakvom formatu i s ovom temom. Ko je to mogao očekivati, je li tako? Pa evo da, nažalost tema je takva kakva jest. Mislim, drago mi je da se priča o Ukrajini, ali mi nije drago da se priča o kontekstu rata, jel? Nažalost, kod nas se tako često posloži kada dođe nešto u fokus, onda se o tome priča, pa eto, tako smo i mi onda odlučili da napravimo jedan video, ne bi li malo približili našim gledateljima, ne bi li približili situaciju i kontekst u biti politike i rata, a i samo u biti situacija u Ukrajini kao tako. A mislim, evo, sasvim slučajno se u stvari potrefilo to da si podrijetlom iz Ukrajine, to ćeš sada malo o tome više reći. Pa evo da s time ne duljim, ti si meni dosta o tome govorio, a otkad je krenuo rat počeo si malo intenzivnije pisati Facebook statuse ne samo o konkretnoj situaciji tamo, makar i o tome, nego i o malo širem kontekstu tko tu s kime ratuje. Te tvoje Facebook statuse su i prenijeli neki od naših portala, dosta su se šerali, kako se kaže, mislim, nisi netko koji inače ima veliki domet na Facebooku, ali onaj jedan status je bio stvarno prošeran dosta. Dakle, postoji interes za to, dosta ljudi je to pohvalilo, ali bilo je i onih koji su u tome vidjeli neki tip relativizacije ovoga svega što se događa. Sada, do toga ćemo doći, da ne bi odmah išli u in medias res. Daj ti neki uvod u to. Tvoja obitelj je jedan dio obitelji iz Ukrajine. Gdje, kako, što, evo, prepuštam tebi ovih nekoliko minuta o tome. Moja mama je u biti rođena u Lugansku, to jest u malom mjestu pored Luganska, zove se Suhodoljsk. Nije malo, ekvivalent u Hrvatskoj bi možda bilo Požega, tako, 40.000 stanovnika. Mislim da je Požega tu negdje. Dakle, ona je rođena u Suhodoljsku, tamo je živjela do 25. godine. Deda je, dakle, rođen, on je došao u Lugansk pošto su se tamo za vrijeme Sovjetskog saveza, dakle nakon Drugog svjetskog rata, nekako 60, možda i ranije, nisam se sigurno točno, otkrili su se, dakle, nalazišta ugljena i nalazišta metana, tako da su počeli, Sovjetski savez je počeo tamo stvarati to jest graditi te rudnike i skupljali su se ljudi, stanovnici praktički cijelog Sovjetskog saveza. Tako moj deda iz Žitomira, što je na zapadu Ukrajine,
Žitomirske oblasti, točnije nije Žitomira, Žitomir je glavni grad te oblasti, ali on iz jednog manjeg sela došao u Lugansk, to jest u Suhodolsk. Isto tako, moja baka je, dakle, mamina mama je iz Kurske oblasti, što je u Rusiji. Kurska oblast je, dakle, na granici sa Ukrajinom, ali prema Bjelorusiji, tako nekako kad se gleda između Kijeva i Harkova, ali s ruske strane. Ona je rođena tamo isto u jednom selu i ona je došla u Lugansk, te je tamo radila kao moler. To je recimo zanimljivo u Lugansku, općenito u stvari u Donbasu, što muški uglavnom rade po rudnicima, a žene rade sva druga posla. To jest radile su, sad se to malo promijenilo, jel? Ali tako da tamo nije bilo neobično vidjeti ženu kako vozi autobus ili kako, ne znam, popravlja cestu ili tako nekakve stvari koje kod nas su u biti najčešće muški poslovi. Ako mogu samo prekinuti kratko, to je u stvari prava emancipacija žena. Pa možemo to tako nazvati, da, baš prava emancipacija. Mislim, to je bio ideja socijalističkog projekta, dakle, i ukinuće tih razlike među muških i ženskih poslova. Može se reći da je to onda tamo i dalje došlo. Pa da, recimo... Osim rodnika. Meni je recimo bilo zanimljivo, kad sam spominjao bio je tako susjed, prijatelj, poznanik, nebitno, bio je radio na pošti, radio kao poštar, ja sam pričao dedi i tako, pričao sam tamo kako radi na pošti, a oni su rekli pa kao nije ga sram raditi ženski posao. A kod nas recimo ja nisam vidio ženskog poštara ili kako bi to već bilo, poštarka. Da. Da, uglavnom kod nas to sve više manje to je muški posao. Tako da eto, kod njih je to dijametralno suprotno, pa tako. Što ti kažeš, da, to je potpuna emancipacija u tom smislu. Ne? Pa da, djeluje, mislim, čisto ovako kad bi uspoređivali možda i ostatak socijalističkog svijeta, da mi smo uvijek imali ovdje nekakvo uvriježeno mišljenje da smo ispred istoka. Pa u tom kontekstu ne, tamo je taj, kako bi rekao, patrijarhat, pogotovo na istoku Ukrajine, ne postoji u tom smislu neko. Isto je recimo zanimljivo, tamo su morali uvesti zabranu rada za žene u rudnicima, zato što su žene htjele čak raditi u rudnicima. I počele su raditi u rudnicima, ali su se događale i povrede, jer su jednostavno, to je izrazito fizički posao i tamo su žene dosta stradale. I onda su u nekom periodu došao nekakav dekret o zabrani rada u rudnicima za žene. To je isto recimo zanimljivo. Ok, nastavi ovome. Uglavnom oni su se tako našli u Lugansku. Deda je, kako bi rekao po etnicitetu, deda je čisti Ukrajinac iz zapadne Ukrajine, a baka je Ruskinja. Ja. Uglavnom u Lugansku što se tiče jezika, uglavnom se priča ruski jezik i oni su pripadnici, iako tamo ima u biti velika većina ili većina bi rekao, nisu nešto religiozni, ali uglavnom su pripadnici pravoslavne crkve, Moskovske patrijaršije. U Ukrajini postoje, dakle, 3 religije ili, ajmo reći, 2 religije, ali 3 smjera. Ja. Postoji Moskovska pravoslavna crkva Moskovske patrijaršije, pravoslavna crkva Kijevske patrijaršije, to je sada u stvari Ukrajinska pravoslavna crkva, mislim da je 2019. dobila autokefalnost, i postoje grko-katolici, ali oni su skroz na zapadu i tamo u biti to je najveća zajednica grko-katolika, mislim. Pa ima ih negdje, gledao sam, između 10 i 15%. A s obzirom na to da grko-katolici nigdje nisu, ni u jednom narodu nisu apsolutna većina, to onda sigurno je najveća razina grko-katolika. Ali ovo što si počeo govoriti, još možeš naravno nastaviti, već nam jasno ukazuje koliko su identiteti heterogeni. Dakle, stvaraju se obitelji u kojima nema diskretnih granica između
Rusa i Ukrajinaca, između ukrajinsko govorećih Ukrajinaca i rusko govorećih Ukrajinaca, ako se mogu tako izraziti, gdje i pripadnost crkvi, ovo što si spomenuo, pa onda te migracije koje su bile različite radi radnih mjesta, da su jednostavno stvorile jedno, neću reći multikulturalno, nego poliidentitetsko društvo. I tako je Ukrajina ušla u 90. godine. Da, mislim, tamo, kažem, postoje ta dva jezika i recimo dosta je velika razlika između ukrajinskog i ruskog jezika. Moji pričaju ruski, tako da sam ja naučio ruski pričati, ali recimo jako mi je teško ne sporazumjeti se, mogu se sporazumjeti, nego recimo teško mi je pričati ukrajinski jezik. Razumjeti ga nešto bolje mogu. Tako recimo deda i dedina sestra su na totalno dijametralno suprotnim stranama, jer je dedina sestra ostala u Žitomiru i ona priča čisto ukrajinski, a dok je deda zna ukrajinski, ali u govoru koristio je ruski jezik. Tako da, a brat i sestra su praktički. Da. Ne praktički, nego stvarno. Da, mislim, i onda si napisao bio u onom Facebook statusu kako, evo sad si objasnio da je jedan dio familije došao iz Žitomirske oblasti u Lugansk zbog rudnika, baka došla iz Rusije, živjeli su tamo u Lugansku, imaš tamo i puno rodbine, bio si tamo u posjeti, o tome ćemo malo kasnije, ali si recimo u tom Facebook statusu bio napisao kako uslijed svega toga, tih migracija i drugih stvari, imaš sad situaciju da ti je jedan od rođaka mobiliziran u Luganskoj narodnoj armiji, koja bi se trebala boriti na ruskoj strani, dok su drugi rođaci koji su s područja Kijeva i Žitomira, jasno, skrivaju se od bombi, odnosno nalaze se u skloništima, podrumima i što već sve dolazi uz to. Dakle, oni pripadaju, to je mislim da je to važno naglasiti, ti ćeš to detaljnije elaborirati, pripadaju istoj familiji. Dakle, ne čak da su bili susjedi pa su onda otišli na različite strane, nego pripadaju istoj familiji, dakle u krvnom smislu istoj familiji, a mogu se naći hipotetski da jedan u drugoga pucaju. Mislim, naravno to ne želimo da se dogodi, ali hipotetski je to moguće da se dogodi. Točno, da, točno. Dakle, s time da familija, to jest koja je u Kijevu, u biti radi se o jednom u biti bratiću. Dakle, on je u stvari iz Žitomira, ali je u Kijevu radi i živi. A je on sada, kako je krenula ta invazija, on je povukao se iz Kijeva i opet se vratio sa svojom ženom, djecom i tako vratio se u Žitomir. Tako da, u biti sada je trenutno tamo u Žitomiru relativno mirno, dakle Nema ništa, recimo u medijima baš se ništa Žitomir ne spominje. Pa bio se spominjao u kontekstu, zato što je tamo jedan aerodrom uništen, čini mi se, ili nekakva škola nekakva bila bombardirana, tako da, ali ne, da, nije tamo trenutno sukob, nije žarište nekog sukoba tamo. U Lugansku je trenutno isto mirno, pak s druge strane, zato što sad je front od Luganska, dakle kada je krenulo sve, pred Luganskom u stvari bio je razgraničenje, a sad je ruska vojska pomakla u biti od Luganska front. Tako da u Lugansku je isto relativno mirno i taj nečak u biti što je mobiliziran se u stvari vratio iz mobilizacije, zato što on ima 18 godina, trenutno su mobilizirani svi do 21. godine. Tako, od 21. Od 21. da. Od 21. godine, da. Da, ali više smo hipotetski postavili, dakle oni... Ovo je, mislim, više tako sam osobno nešto odgovorio, ali da, što se toga tiče,
zanimljivo je recimo da se i oni smatraju Ukrajincima kao što se i ovi smatraju Ukrajincima. To, da. Recimo, u tom nekom identitetskom smislu u našim, kako bi rekao, glavama ovdje to stvara kratki spoj, da to tako kažem. Nama je to jako teško shvatljivo zato što se Jugoslavija raspadala po principu samoodređivanja, to jest sukobljavala se u tom nekom konceptu, da li nacionalnom, to jest da li se smije cijepiti kao država po država ili narodi, da li se smiju odcijepiti, ali tako je sve upravo. To je u stvari bilo, pojednostavljeno rečeno, o tome sam bio i pisao, pripada li princip prava naroda na samoodređenje republikama ili narodima? Zbog toga jer se granice republika nisu podudarale s granicama naroda, kao što znamo. I to je u stvari bilo pojednostavljeno rečeno ona formalna okosnica konflikta. Naravno da su konflikti na terenu imali svakakav karakter, ali ovo je bilo dosta ključno prilikom odcjepljivanja, da. Tako što ne odgovara sukobu u Ukrajini. Dakle, tamo se Ukrajina suočava sa time kao država, opstojnost države u stvari. Rusija spori, to jest ruska politika trenutno spori uopće državnost u Ukrajini. A ne da se Rusija bori za rusku manjinu u Ukrajini. Da, to je važno napomenuti. To je velika razlika i zato recimo Putin kada on je nekakve iskovao termine o genocidu naroda u Donbasu, jer ne može reći Ukrajinci ili Rusi, znači ne može reći genocid ruskog stanovništva kad je tamo većinski ukrajinsko stanovništvo. Jako zanimljivo, tako da je iskovao tu nekakav novi termin koji u biti on je krenuo da je Ukrajina postavljena, to jest da je Ukrajina nacificirana, da postoji jako veliki nekakav nacistički element u Ukrajini, što je u biti na, ajmo to reći, klimavim nogama. Dakle, osim što ima taj bataljon Azov, koji je radikalno desno i postoji nekakve opcije, ali sad su već to van parlamentarne stranke, kao što su Sloboda, ili mislim da ima još nekih. Desni sektor koji su biti van parlamentarno, oni nisu uopće u parlamentu. Jako je, kako bi rekao, jako je na klimavim nogama ta Putinova teorija, jel da to tako kaže. I općenito priča o genocidu nad narodom u Donbasu ne može se postaviti zato što narod u Donbasu je pod kontrolom, pa ajmo reći, proruskih političkih opcija, odnosno stranaka, i proglasili su i svoje republike, da to tako kažem. Dakle, tamo nema prisutnosti Ukrajine i ukrajinske vojske. Da, tu sam htio reći, 2014. godine, čisto da se prisjetimo, nakon Majdanskog puča, Luganjska i Donjecka oblast su proglasile autonomiju, odnosno odcijepljenje, odmetnule se. Separatizam, i to ne na cijelom području Donjecka i Luganjska, nego na jednom manjem, u stvari, području. Pa oni su u stvari pokušali to napraviti na cijelom području i za to se u biti i vodio rat 2014. Samo sam htio biti još reći, htio sam dovršiti ovaj dio o identitetu, da danas onda možemo vidjeti, recimo, ja znam pojedine ljude koji žive u Kijevu, koji su etnički Rusi, a sad se bore za ukrajinsku, kako bi rekao, za Ukrajinu kao državu, ne bore se za... Isto tako u Harkovu imamo, mislim, oko 30% Rusa, a vidimo da u Harkovu je najžešća obrana sad trenutno. Vidjet ćemo kako će to isto izgledati ako dođe do Odese, gdje je isto jako visok postotak, kako bi rekao, baš Rusa i tako dalje. Tako da
postoji velika razlika između Ukrajinca ili Rusa kao u etničkom smislu i Ukrajinca u nacionalnom smislu. Isto tako, recimo, ne bi bilo loše spomenuti da je jedan od savjetnika najbližih Putinovih etnički Ukrajinac, Dmitrij Kozak, koji je iz Kirovograda, koji je centralna Ukrajina. On je, a on je Putinov, kako bi rekao, pomoćnik ili savjetnik, kako god hoćete. Dakle, tu vrlo treba biti, da kažem, precizan u tome na šta se misli kad se kaže Ukrajinac ili kad se kaže Rus. Jel ti se čini da je to dobro prezentirano našoj javnosti? Mislim da je kod nas jako promašeno. Pokušava se to vulgarizirati, zato kažem isto, i u tom smislu su i Ukrajinci i Rusi napredniji od nas. To jest, mi smo tu imali, tako reći, da kažem, plemenski rat. A tamo to nije plemenski rat, tamo nije rat između Ukrajinaca i Rusa, već između Ukrajine i Rusije. Vrlo bitno. Da. I onda u tim površnim tumačenjima svaki ovakav glas, pa i tvoj čak, koji je baziran u jednom dijelu na vlastitom iskustvu, koje onda bi trebalo dati nekakvu sliku, nešto primjeriti, prikazati, se može protumačiti, što je meni apsurdno, ali se zna tako tumačiti, kao neki izraz u boljem slučaju relativiziranja ruske agresije, a u gorem slučaju čak kao otvorena putinofilija. Dakle, meni su te naravno ocjene van pameti, ali učinilo mi se da tako ispada. Pa gledaj, ja sam u dobroj namjeri pisao onaj status, to jest prva stvar što ja taj status nisam ni pisao za tako široku publiku, na kraju to ispalo jako, kako bi rekao, eksplodiralo je to, da ne kažem. Pa je onda svakakvih komentara i bilo, ali moja ideja je bila stvarno da se javim ljudima u stvari koji su me ta prva 2 dana rata zvali, jer stvarno sam bio cijeli dan na telefonu prva 2 dana. I u biti moja ideja je bila da tom nekakvom širokom krugu ljudi s kojima se družim i prijatelja i tako dalje objasnim situaciju koja je, ali ne u smislu da pravdam nešto, nego čisto više da ukratko nešto objasnim i da prikažem na način razumijevanja nekakvog, a ne pravdanja. Naravno da ne može se opravdati rat. To je jednostavno napad jedne zemlje na drugu zemlju se ne može opravdati. Jasno, da. Na taj način. Tako da, to jest jako je teško opravdati. Ali čak ako i to stavimo po strani, nekako se u ovih, kažem, 1,5, nije još ni 2 tjedna od same agresije, opet stvorio neki dojam da mi uopće ne bismo, pa čak ni u analitičke svrhe, ni u ovakve osobne priče, govoriti o širem kontekstu. Kao da je to blasfemično činiti u trenutku ovakvog rata. Zašto smo došli, mislim, ne moraš na to odgovoriti, to više ja ovako spekuliram, kako smo došli do toga da se svaka dublja analiza, pa i ne toliko duboka, ali malo šira slika, odmah pokušava odstraniti da je u jednom trenutku nepoželjna. Da, pa ne znam, evo, to je sad, kažem, to vjerojatno, ne znam, mislim da je puno toga iz neznanja, puno toga je iz, kako bi rekao, ad hoc zaključivanja, jer naravno kad vidiš sliku razorenog Kijeva ili nekakve djece koja dolaze na granicu, normalno da se ljudi lako vežu emotivno za to. To je jasno, da. A mi smo takvi kakvi jesmo, jako smo emotivni, mislim, kad mislim tu na narode ovog prostora, da li Hrvati, Srbi, jako smo emotivni u tom smislu i vrlo lako prema tim emocijama se onda vodimo. A čak i osim toga je i fenomen i van naših prostora, dakle u svijetu je došlo do nekakvog naglog otkazivanja, odnosno zabranjivanja ruskih i proizvoda, ruske kulture, pa čak i ono što je pripada stvarno u sferu apsurda, da je, na primjer, Međunarodna felinološka organizacija zabranila da se ruske mačke natječu na ovim izložbama,
Dakle, događaju se neke dosta lude stvari koje nemaju nikakve veze sa kritikom politike ruskog vrha. To je ono što sam htio napomenuti. Pa mislim da je to više, kako bi rekao, nemoć Zapada, odnosno zapravo najviše nemoć Europske unije, Amerika to opet drugčije gleda, pošto su oni, tako reći, daleko na drugom su kontinentu. Ali mislim da je to najviše nemoć Europske unije, da ozbiljno pristupi, jer Europska unija kakva je, ona u stvari nije vanjsko-politički subjekt, ona je ekonomska zajednica prije svega. Tako da... Dobro, ona nastoji biti politički subjekt. Ne nastoji biti, ali ona u biti, evo kako bi ja to nekako istumačio, u nekakvim mirnodopskim razdobljima ona to uopće ne gradi. I onda kad se dogodi recimo ovakva kriza ili bilo kakva druga kriza, nebitno, onda mora na brzinu napraviti nekakav, kako bi rekao, to jest na brzinu postati nekakav politički subjekt. Tako ja to vidim. Možda nisam u pravu, ali eto, mislim... Ajmo se mi vratiti na ove tračnice na kojima smo krenuli s ovom emisijom, to su konkretni ti identiteti i iskustva. Dakle, tvoji, iako su došli sa različitih strana, oni su zapravo zasnovali svoj život na području Luganjske oblasti. I sada, što je bitno da se objasni kako je došlo do 2014. odnosno do Majdana i kasnije ovog odmetanja, što se sve to događa sa tim krajevima, općenito s Ukrajinom, ali ponajviše s tim krajevima 90. godina kada je došlo do raspada Sovjetskog saveza. Pa, prvo je, dakle, ako se krene od 80-ih, bili su 80-ih štrajkovi rudara, jer, mislim, dosta rudnika je bilo zatvoreno, druga stvar, plaće nisu stizale, tako dalje, penzije, i onda su postojali štrajkovi rudara, sve češći, sve jači, i 90. su u biti u Donbasu, na području cijelog Donbasa, jedva dočekali u stvari ukrajinsku neovisnost, jer su smatrali da su na neki način izdani od Moskve. I u tom trenutku je, mislim, preko 80% ljudi, to je stanovnika Donbasa, glasalo za ukrajinsku neovisnost. No, ubrzo je to kroz 3-4 godine se dogodilo novo razočaranje, kada su vidjeli da se tu nije riješilo ni jedno pitanje, u stvari, koje ih je mučilo u Sovjetskom savezu. Tu je bio predsjednik Kravčuk, koji je bio biti slijednik, u stvari, komunističke partije, ali je bio više prozapadno orijentiran. Zatim je došao Leonid Kučma, kojeg su podržali u biti na istoku, u Donbasu, no isto su nakon nekog vremena bili razočarani sa njime, jel tako? Pa prvenstveno zato što 90-ih su se zatvarali ti svi rudnici i infrastruktura je prodavana u staro željezo, zatrpavani su rudnici. Doduše, dosta toga je bilo, kako bi rekao, eksploatirano već do tada. Znači, bili su prazni rudnici, tako, nije se više ni imalo možda u nekim rudnicima, dosta rudnika nije ni imalo u biti smisla, jel? No, recimo, ljudi nisu dobivali ni penzije koje su trebali dobiti, jer je bilo, nakon raspada Sovjetskog saveza, je bila, kako bi rekao, spor Ukrajine i Rusije ko bi trebao biti isplaćivati te penzije. Tako da jedan period uopće nisu penzije dolazile, mislim da je to ne jedan period, čak možda 10 godina, možda tu negdje, da. Možda i manje, evo sad ne slažem brojku, ali stvarno dosta dugo, kad kažem dosta dugo, mislim u nekoliko godina nisu stizale penzije. I ljudi su se tamo svakako morali snalaziti, doslovno, znači ja sam 90-ih bio, kod nas je bilo teško, kod nas je bio rat, ali tamo jednostavno je bilo to nekako preživljavanje na puno višem nivou, da to tako kažem. Ljudi su doslovno čuvali polja po noći sa puškama. Tako, držali su kokoši u kući da im neko ne ukrade i takve stvari. Dakle, to je nešto nezamislivo kod nas.
bez obzira na rat. Jel? Tako da dolazi taj period Leonida Kučme i tu su isto u biti istočni Ukrajinci dosta bili na neki način razočarani, iako su većinom glasali za njega. On nije bio na glasu kao nekakav proruski kandidat, no jednostavno u to vrijeme nije bilo, jednostavno u to vrijeme se nastavila ta politika prema Donbasu u smislu zatvaranja tih rudnika, gdje je Donbas u stvari bio u odnosu populacije stanovništva i BDP-a po glavi stanovnika ozbiljno zakinut u odnosu na ostatak Ukrajine. Tako da u biti se onda u liku Janukovića tek je Donbas, tako da kažem, prodisao, jer dobio svog kandidata, vidio nekoga kao osobu koja će se pobrinuti za Donbas. I stvarno jest u to vrijeme se Donbas digao u gospodarskom smislu. Postali su, iako i taj donjecki klan, Janukovićev klan, bio u stvari oligopol, jel? Znači, to je bio sustav oligarha i nekakvih sumnjivih tipova da ne kažem visoko koruptivnih i tako dalje. Jedan od najpoznatijih je recimo Rinat Ahmetov, koji je iz nogometnih krugova najpoznatiji zato što je vlasnik Šahtara iz Donjecka, sad nije u Donjecku, već je u Harkovu, za koju je igrao i Dario Srna. Mislim, nama najpoznatiji zato što je iz nogometnog kruga, ne svi, ko prati nogomet zna ko je Rinat Ahmetov. Tako da, sa krugom tih ljudi, oligarha, je uspostavljena ti nekakvi dogovori, ali i uspostavljeni su ti nekakvi veliki konglomerati, jel, u području Donbasa. Tako da odjednom se počelo tamo slijevati dosta novaca i BDP po glavi stanovnika je počeo, tako kažem, drastično rasti. Ali naravno u nekom trenutku su i ovi Ukrajinci sa zapada, da tako kažem, mislili da previše novaca odlazi na istok, jel? Pardon, samo da stavimo tu vremenski okvir. To se događa od 2010. do 2014. Ne, ovo je sve od 2000. do znači prije nego što je Januković postao, pa čak i premijer, jel? Dobro, on je postao predsjednik 2010. godine. On je premijer je bio jedno vrijeme dok je predsjednik bio Juščenko. Dakle, to je bio neki... U Juščenkovoj vladi, Juščenko je bio predsjednik, a Januković je bio premijer u to neko. Evo, da to čisto stavimo u neki okvir, to je bio neki oblik kohabitacije, zbog toga što je Juščenko ipak bio, on je bio i vođa te narančaste revolucije 2004-2005. godine, on je bio prozapadno orijentiran. Imao je u vladi, odnosno to je polupredsjednički sustav Ukrajina, premijer je jedno vrijeme bio Januković. Dakle, dvije različite struje su dijelile vlast u to vrijeme, još prije nego je Januković postao predsjednik. Pa dobro, to je zapravo česta pojava ajmo reći, u ukrajinskoj neovisnosti, u periodu ukrajinske samostalja, tako je, da. Tako da je često se znalo, i Januković kad je bio predsjednik imao je za premijerku Timošenko i tako dalje. Znalo se događati to što se zove tvrda kohabitacija kod nas. Pa ne, htio sam da samo stavimo u okvir neki o kojem vremenu govorite. Ali to je, govorite. znači, nakon 2002. Prvo su bili ti guverneri postavljeni iz te partije Janukovićeve partije su postavljeni guverneri u Donjecku i Lugansku i kasnije Januković i na državnom nivou, to jest na državnom nivou postao vrlo jak. Jel? 2005. da znamo tu narančastu revoluciju gdje je Januković proglasio pobjedu, ali je bilo to pod jako visokom sumnjom
namještanja izbora i zato Januković tu nije tad osvojio izbore, već je osvojio Jušenko. I Januković je bio isto i optužen za trovanje Jušenka. To je, dakle, da ne bude zabune, da ja ne sad tu, kako bi rekao, opet da ne ispadne da ja nekoga opravdavam ili zagovaram, nego ja pokušavam to staviti u okvir razmišljanja ljudi i podrške kako su ljudi to gledali na taj način. U tom periodu Ukrajini je najveći gospodarski partner Rusija. Znači preko 30% nekakvog izvoza je išlo u Rusiju i obrnuto uvoza, općenito od cjelokupnog gospodarstva. Tako da u tom nekom periodu kretao taj zaokret, znači nakon Narančaste revolucije je potpisana pristupnica, to jest nisam možda dobro rekao, ali da, pristupnica Europskoj uniji, jel? Početak pregovora 2004. Da, za vrijeme to jest nakon Narančaste revolucije. Nakon toga dolazi 2010. kad Januković pobjeđuje kao predsjednik, ali on ima u vladi takozvanu opoziciju, jel? Znači opozicijski blok koji je prozapadni blok. Januković u stvari, iako je na glasu kao proruski političar, on je u stvari nastavio u tom smjeru Europske unije. Samo što je on u nekom trenutku postao jako razočaran. Htio bi za gledatelje obrazložiti taj dio. Dakle, Ukrajina je u tom periodu jako ovisila o Rusiji. Pa i dan danas mislim da su te veze, kako bi rekao, gospodarske veze prilično jake. I Ukrajina u to vrijeme, Januković nije političar, bez obzira što je on bio prorusko nastrojen ili na glasu kao prorusko nastrojen, on nije htio biti da se Ukrajina podređuje Rusiji. Njemu je više odgovarala Europska unija, jer su u Europskoj uniji se, da tako kažem, bolje ga prihvaćali, bolje se odnosili prema njemu s više poštovanja i uvažavanja. Jel? I to bez obzira na njegove nekakve ideološke, kako bi rekao, smjerove, uvijek ti više odgovara kada si ravnopravni partner nego kad si podređen partner. No ono što je u Ukrajini bio je problem toga gospodarstva, gdje je Ukrajina imala jako veliku ovisnost o Rusiji i kada je se krenulo tim smjerom europskim, Rusija je počela lupati carine. Znači, na neki način ih je ekonomski ucjenjivala. Znači, to su znali biti redovi kamiona pred Rusijom i tako dalje na ruskim granicama, doslovno za čokoladu, za nekakve stvari koje je Ukrajina izvozila u Rusiju. Tako da, jako je težak položaj bio Ukrajine, bez obzira na vlast. I tu je po meni i Europska unija kasnila. Kasnije je i Füle, mislim da je on bio komesar za proširenje Europske unije, pričao o tome kako su trebali 2004. primiti Ukrajinu, kao i Poljsku, bez obzira na sve probleme u Ukrajini, da bi je odvojili od Rusije. Jel? I tako da Januković s te pozicije on je morao u biti balansirati na neki način. Jer mu je trebala Rusija, jer on nije mogao prekinuti jednostavno gospodarske veze, ekonomske veze sa Rusijom, i on je tražio od Europske unije garancije. On je rekao ići ćemo u Europsku uniju i to pričaju to su pričali njegovi, da tako kažem, bliski suradnici koji su se kasnije okrenuli protiv njega. Dakle, neko ko u biti bi mogao, to jest, mislim da je to dosta objektivna priča, jel? U tom smislu. Pričali su kako je bio razočaran sa Europskom unijom jer mu nisu nudili dovoljno novaca, jer je znao ako Rusija blokira
kupovinu recimo antracita, ugljena iz Donbasa, da će tamo nastati nemiri. I on je tražio, a paket pomoći i paket poticaja iz Europske unije jednostavno nije bio dovoljan da bi to zamijenilo. Jel? I tako Januković u biti, ali opet Januković nije htio otvoreno ići prema Rusiji, i htio je nekakvu labaviju, da tako kažem, vezu, zato što je htio biti otvoreni prema Europi i htio je biti, a znao je koliko je bitno imati ekonomske veze sa Rusijom. No naravno pod pritiskom i Rusije i pod pritiskom Europske unije on je 2014. to je 2013. nakon što je u vladi dobio, to jest nakon što je uspostavljena vlada iz redova njegove stranke, dakle postavljen je premijer Azarov, su razvrgnuli ugovore sa Europskom unijom i priključili se Euroazijskoj uniji. I to je onda krenuo taj majdanski prevrat, gdje je opozicija sa svojim prosvjednicima, to je sa svojim pristašama, izašla na ulicu i tražila smjenu Janukovića i smjenu vlade. I tu je dosta bilo, kako bi rekao, napeto, dosta ljudi je i poginulo. Na kraju je Januković ponudio je opoziciji da sastavi vladu, da on ostane predsjednik, da opozicija sastavi vladu, i to je čak podržala Europska unija. Dakle, trojka ministra vanjskih poslova, mislim da su bili, francuski, njemački i poljski, Sikorski je bio, tako je, su došli u Kijev i podržali takvo rješenje. No međutim, umješala se i američka administracija, tada je bio predsjednik je bio Obama, vice president je bio današnji predsjednik Biden, te znamo za onu aferu Nuland i Pjat, Viktorija Nuland i Pjat, Pjat je bio ambasador američki u Kijevu, dok je Nuland bila, sad točno nisam siguran što, ona je bila u State Departmentu, mislim za europska i euroazijska pitanja. Tako nekako, nisam sad siguran, dosta dugačka ta definicija. I bio onaj telefonski razgovor koji je curio gdje su oni htjeli preskočiti Europsku uniju. I Amerika htjela preskočiti Europsku uniju. I čak su izbacili Klička i Partiju Slobode, zato što su iz nove vlade, zato što su bili spremni pregovarati sa Janukovićem, odnosno bili su spremni prihvatiti tu ponudu Janukovića da sastave vladu. I za privremenu vladu je dan mandat, za sastavljanje privremene vlade dan mandat Jacenjuku, a predsjednik je bio Turčinov. Do izbora. Na izborima je pobjedio Porošenko na prvim tim izborima. Porošenko je dotad bio nekakav, da ne kažem, peti lik iz opozicije u stvari, jer najbitnije bio Jacenjuk i Timošenko, oni su bili u biti zajedno u toj stranci, to je bila blok, nije stranka, prava stranka, nego blok više stranaka, drugi je bio Kličko, a treća je bila ta Sloboda, koja je u biti radikalna desnica. I da isto napomenem, Kličko nije htio surađivati u stvari sa Slobodom, jer jednostavno nisu odgovarali njegovom nekakvom ideološkom, kako bi to rekao, biću, on nema veze sa radikalnom desnicom, i to njemu nije odgovaralo, ali je morao radi, kako bi rekao, što šire koalicije protiv Janukovića. Tako da se 2014. onda nakon što su ipak otišli s pregovora ta europska trojka ministara, postoje ozbiljne indicije da je američka administracija sudjelovala, i to do dan danas još nije razjašnjeno šta se točno dogodilo. Dakle, postoje tako nekakvi materijali poput tog razgovora,
i neke veze između, ne znam sad, nekakvih zapadnih političara i političara u Ukrajini bliskom zapadu, kao što je Porošenko, a danas je Zelenski. No, dan danas nije točno razjašnjeno što se dogodilo do kraja. Tako da je u biti nakon Majdana Ukrajina krenula u, kako bi rekao, kontrolu svoje teritorije i to je uspjelo u skoro svim tim oblastima, osim na krajnjem istoku, u Donbasu, te dvije oblasti koje su bili Donjeck i Lugansk. Isto tako Rusija je anektirala Krim, koji je u biti dotad bio autonomna republika, ali u sastavu Ukrajine. I recimo na Krimu je bila ruska crnomorska flota, bez obzira što je to ukrajinski teritorij. A još jedna stvar, mislim da je važno napomenuti, na Krimu većina stanovništva je ruska. Dakle, na Krimu je, da, Krim je izrazito ruski. Zašto to spominjem? Zbog toga što mi ipak najviše sad govorimo o području Donbasa, dakle tih regija Lugansk i Donjeck, gdje nisu Rusi većina. Dok su na Krimu apsolutna većina. I te dvije stvari je nemoguće uspoređivati na toj razini, jel? Pa na toj razini, iako kažem, opet, aneksija je aneksija. Aneksija, ali bilo je referendum koji je bio naravno polusumnjiv, odnosno potpuno sumnjiv. I druga stvar, sa nekog gledišta, nekog bez veze ću reći, da li međunarodnog prava ili ako to se uopće može na taj način gledati, lakše bi Zapad progutao da je Krim proglasio neovisnost nego da ga je Rusija anektirala. Da, sigurno. Da, tako da, jer je samim ustavom Krim imao autonomiju, znači oni su imali doslovno svoj parlament, imali su vijeće ministara, imali su svoje predsjedništvo. Jasno, da. Bili su prilično neovisni o Kinu. Da. Uglavnom tako da Krim je, tako reći, šaptom pao. Krim je, dakle, nije bilo rata nekog ozbiljnog na Krimu. Tamo su se vojnici, takozvani vojnici u ukrajinskim odorama, u odorama ukrajinske vojske samo su polagali oružje i, to je, da kažem, preslačili u odoru ruske vojske. Dok je u Donbasu je opet tu, kako bi rekao, je odrađena pak ruska strane priče, odnosno rusko rovarenje, gdje su oni doveli uz, kako bi rekao, guverneri su tamo nasilno smijenjeni u Donbasu i postavljeni su nekakvi tamo, nekakve glave i dovedeno je jako puno dobrovoljaca iz Rusije i nekakvih specijalaca, to je GRU imao prste u tome, kao što je CIA imala posla očito da je imala, ne očito, nego postoje jako puno indicija da je CIA imala posla u Majdanu, tako je i GRU imao posla u postavljanju, to jest u eskaliranju sukoba u Donbasu. Tako da su tamo dolazili razni specijalci, razni dobrovoljci, te su oružjem, ulazili su sa oružjem u te zgrade, općina, parlament, to jest mjesnih odbora i tako dalje i, kako bi rekao, okupirali to. I onda se počeo voditi rat na području Donbasa, gdje je većinom ukrajinska vojska u stvari je većinu i oslobodila, dakle Mariupolj i Gorlovku, gdje se i dan danas sad opet se vraćamo na te, kako bi rekao, na te gradove, i Kramatorsk i Slavjansk, to je sve bilo oslobođeno za vrijeme tog rata, to jest, da. A jedan dio je ostao, dakle i oni su ostali kao ta Donjecka narodna republika i Luganska narodna republika. I ti si bio u tom periodu između 2014. i danas, bio si tamo. Da, 2018.
To sad mene zanima, znači kako si došao tamo i kakve si uvjete života tamo zatekao u bilo u kojem smislu. Pa, dakle, bilo je nezgodno, to jest nismo ni pokušavali prolaziti kroz Ukrajinu, možda bi prošli normalno, ali pošto je tamo crta razgraničenja, Da. mi smo odlučili se za put preko Rusije, odnosno išli smo avionom do Rostova na Donu, koji je najbliži grad koji ima aerodrom, jel? Bilo je, kako bi rekao, komplicirano zato što je tad još uvijek bio vizni režim sa Rusijom, nakon toga se ukinuo taj vizni režim, bilo bi nam kasnije puno lakše da smo išli, recimo, sad opet će ko zna kako to izgledat, ali tad je bio vizni režim i mi smo morali uzeti dvokratnu vizu, jer smo 2 put ulazili u Rusiju. Prvi put smo ulazili, znači, avionom kad bi se spustili u Rostov, a drugi put kad bi se vraćali iz Luganska u Rusiju, jel? Tako da bila je tu komplikacija u tom smislu. Uglavnom, mi smo došli u Rostov, došao je prijatelj po nas, on nas je dovezao do granice sa Luganskom, postoji granica, dakle granični prijelaz između Rusije i Luganske narodne republike. Mi smo izašli iz auta, išli smo pješke zato što na granici se čeka autom, zna se čekat po 5-6 sati. Tako da smo mi izašli, išli smo pješke smo brže riješili to. Na ruskoj strani je dosta onako hladni su bili ti carinici, to jest policajci, ali nismo imali problema. Na luganskoj strani su bili dosta, kako bi rekao, pa ajmo reći srdačni, topli, ali sam morao dosta, imao sam tamo, znači ja kao muško sam bio odvojen sa strane, imao sam pravo ispitivanje odakle dolazim, šta radim tu, koliko novaca imam sa sobom, koje sam vjeroispovijesti, da li sam član neke terorističke organizacije i tako dalje, svakakvih pitanja je bilo. Ja. Tako, i uveden nam je policijski sat. Na kojem jeziku ste pitali? Na ruskom. A da nisi znaš ruski, ali da ne znaš ruski? A ne znam, pa dobro, bila je mama, da ne znam, mama bi komunicirala. Da, ali uglavnom, bez obzira na hrpu tih pitanja, djelovali su relativno srdačno, kako bih rekao. Da, i bilo im je zanimljivo, recimo prvi put su vidjeli hrvatski pasoš, pa sam im onda, pa su me pitali jel imam kovanice iz Hrvatske, pa sam tam istresao te kune što sam svima podijelio. Ne da su tražili novce, nek su tražili nekakav, kako bi rekao, skupljaju te kovanice. Kako smo bili u Češkoj, pa sam im onda iz Češke dao te krune isto i tako. Uglavnom, eto. Da, bili su srdačni, kažem, nije bilo problema nekih. I onda od granice nema, od granice relativno blizu do dedinog sela. Uglavnom tako, eto, došli smo do sela, ali uglavnom smo većinu provodili vremena u 2 grada, jel, u Suhodoljsku i u Krasnodonu. Krasnodon je nešto veći grad od Suhodoljska. I tamo smo u biti provodili, recimo, kod dede smo spavali, pa bi odmah ujutro otišli i provodili bi vrijeme u biti u Suhodoljsku, posjećivali bi rodbinu, prijatelje i tako dalje. Kako je djelovalo to tamo, na ulicama izgledalo? Pa dosta je, za naš pojam je dosta surovo, iako je neki spoj romantike i surovosti, kad vidite Volgu staru 40 godina kako se vozi po cesti, to je onako, ja, kako bi rekao, ko da se vratiš 30 godina unazad. Tako da je bilo zanimljivo u tom smislu. Pa ljudi se druže na ulici, na cesti, nema kafića, restorana, to baš nisam nešto vidio. A što se tiče ovako, infrastruktura je užasna, ceste su užasne, ali dobro, pošto je i bio rat i svašta nešto, teško je bilo očekivati da, kako bi rekao, neki prosperitet. Jako je težak život. Ljudi tamo rade u rudnicima za 200 eura, kad se prevede. Sad je to i manje, vjerojatno, jer je sve u rubljima, da, jer je
tamo je službena valuta rublje, znači ruska moneta. Tako da u biti kad sam to preračunao to je bilo nekako oko 200 eura. Iako treba reći da je tamo standard puno niži, recimo benzin je tada bio oko 5 kuna litra. Ne, što je sad kad gledamo naše benzinske to je nezamislivo. Ali da, tamo je bio benzin recimo oko 5 kuna i tako. Ali recimo stan si mogu kupiti, doslovno stan kupiti za 2000 eura, to je recimo jako zanimljivo ovako iz naše perspektive. Sad kod nas ne možeš kvadrat stana kupiti za to. Da. A koliko si ostao onda tamo otprilike? 3 do 4 tjedna je bilo tako nešto. Da, ne isplati se manje, a recimo s obzirom na to da je tada bio period zamrznutog konflikta. Da, bio zamrznutog, ali se osjećao. Osjećalo se. Osjećalo se, dakle, to je kažem bilo svako malo prošlo bi neko vojno vozilo, pa i front je bio relativno blizu i na frontu su se izmjenjivale i te straže i tako dalje, i vojnici. Primirje, u stvari to je najbolji opis je primirje. Da. Primirje, osjećaš da je u zraku rat, da ljudi nisu do kraja opušteni, tako dalje, i osjećaju da su negdje, a nisu nigdje. Ali zanimljivo je, ljudi od tamo ne žele baš odlaziti, to je recimo jako zanimljivo. Bez obzira na težinu života, ja sam, kako bi rekao, i rukama i nogama recimo konkretno svoju familiju vukao tamo, ali njima to ne pada na pamet. Jednostavno, ljudi jednostavno ne žele, kako bi rekao, napuštati to bez obzira na težinu tu života i možda i, kako bi rekao, nemogućnost nekog prosperiteta. Da. Ok, ja sam u stvari spomenuo da je tada bio taj period zamrznutog konflikta, odnosno primirja, kako si ti rekao, više iz toga što evo, sada došlo je do eskalacije i svega toga. Jel imaš nekih saznanja kako ljudi baš na području, evo, Luganska konkretno gledaju na ovo sve što se događa? Pa iskreno, sada. Ja sam tih godina govorio u pričama sa prijateljima i tako dalje, pošto kad sam se vratio, ljude je zanimalo kako je to tamo i ja sam tada i pričao, mislim da sam napisao i članak, napisao članak o tome svemu. Ja sam govorio da će tamo sigurno doći opet do rata, ne zato što će sigurno doći do rata zato što bi ja to htio, nego zato što taj sukob nije riješen. Ljudi su i bili tamo svjesni toga, i ovo kada je krenula ta eskalacija, znali su ljudi da će doći do eskalacije, kako bi to rekao. I ukrajinska vlada i Ukrajina kao takva, kao zemlja je i tražila, da ne kažem, pogodan trenutak da riješi, da oslobodi taj dio, za taj istočni dio, odnosno te dvije pokrajine. Samo što izgleda u nekom tom, kako bi rekao, kalkuliranju, je Rusija odlučila, odnosno Putin je odlučio to prerezati i krenuti u biti na Ukrajinu. Da. Mislim, jesi ovako, da sad ne ulazimo u te priče koje se dotiče međunarodnih odnosa i svega toga, jer bi o tome stvarno satima mogli još razgovarati, jesi li očekivao da će sa tolikom silinom krenuti? Pa ne mogu reći da sam očekivao sam sukob na Donbasu, evo, moram priznati. Znači na Donbasu sam očekivao da će biti sukob, to jest da sam se morao kladio bi se da će se to riješiti vojnim akcijama. Ne možda u ovom trenutku, ali kako bi rekao, mislim, jednostavno sve je išlo ka tome. Znači minski sporazumi ne postoje. Napisani su, to jest izrađena su dva sporazuma, 1 i 2, minski sporazum 1 i 2. Jedino što se iz minskog sporazuma poštivalo je prekid vatre. I to je to. Ostale sve točke su ostale kako su zapisane, tako su ostale. Što je to, na primjer, još trebalo? Pa bila je priča o autonomijama tih dviju pokrajini. Ali znači da one budu u sustavu Ukrajine,
da budu, znači da tamo dođe policija ukrajinska, da bude vojska ukrajinska, ali da budu autonomne pokrajine, da im se garantira autonomija. Što znači da mogu birati svoje politike, da mogu birati recimo jezik koji će se učiti u školama i tako dalje, izvoz, neke gospodarske nekakve stvari, ekonomske i tako dalje. To je neki tip asimetrične federacije trebao biti. Ukrajina kao asimetrična federacija. Da, mislim, s time da ideja čak i prije ratova, i čak i Januković je to u jednom trenutku zagovarao, je bila ideja da se Ukrajina cijela federalizira. To je bilo možda 2004. 2005. bilo takvih, a i kasnije, s vremena na vrijeme se ponavljala ta, kako bi rekao, ta ideja, jel, da se cijela Ukrajina federalizira i da onda svaka oblast za sebe odlučuje o tim nekim svojim unutarnjim, kako bi rekao, problemima, pitanjima, od ekonomije do toga koji će se jezik govoriti i tako dalje. Da, a dobro, ovo vezano za jezik, to smo na početku malo razgovarali, sad pri samom kraju, to sam te tada zaboravio pitati, jezici koji se uče u školama u Ukrajini, koliko se to razlikuje od dijela Ukrajine do dijela Ukrajine i konkretno u ovim odmetnutim regijama, dakle Donbasu, području Donbasa, koji se jezik tamo sada uči u školi? Ok, stanovništvo priča ruski. Što se uči u školi? A što se uči u školi? U školi u Donbasu, u Lugansku Donbasu u stvari se uči i ukrajinski i ruski jezik. Znači i ukrajinski se uči. I ukrajinski. A kako je u Kijevu i Žitomiru? Sad iskreno nisam siguran, ali bilo je tu dosta svađa oko toga, iako zadnje mislim da se u školama uči samo ukrajinski jezik. Samo ukrajinski, ali se može čuti, kao što si rekao već nekoliko puta, po ulicama Kijeva da se govori ruski najnormalnije. Da, pa kažem, ne samo ulicama Kijeva, ulicama i Harkova. Da, Harkov je istočniji više, ali sam Kijev namjerno spomenuo jer je to ipak glavni grad. Tako da, uglavnom, čuje se ruski. Kažem, mislim, i općenito ruski neki sentiment nije tamo iščeznuo. Da. Recimo, bio je rat 2014. ali zanimljivo, nakon rata i nakon što je Januković otišao iz zemlje, opet je, evo 2019. Parlamentarni izbori, to jest izbori za Vrhovnu radu, što je parlament, druga politička opcija opet proruska. Znači iza Zelenskijeve stranke, druga opcija je proruska, znači to je za život, znači opozicijska platforma za život koju je sad glavni Jurij Bojko. Bojko, da. Da. I oni imaju, a na lokalu oni imaju gradonačelnika u Harkovu, gdje se sad vode najveće bitke, najžešće. Imaju gradonačelnika u Odesi, imaju guvernera Zaporoške oblasti i tako dalje. Dakle, sve tamo gdje se vode sada zapravo najveći sukobi. Tako da u biti taj neki ruski sentiment i kako bi rekao, okretanje ka Rusiji i ka ruskoj kulturi i dalje postoji. Ovim ratom će se vjerojatno to smanjiti. Možda će se i potpuno ugasiti. A mi vidimo po nekim scenama iz rata, dakle da i sa ruske strane postoji taj neki nedovoljno jak motiv da ih frontalno napadaju, da gaze civile, pa imamo to da... Normalno, nije cilj Putinu, to je ono što sam ja i pričao, nije cilj Putinu i ruskoj vojsci da pregaze Ukrajinu, to jest da unište civile, da unište općenito ukrajinski narod. Njima je cilj vojno poraziti, oni žele što manje štete u smislu da se što manje zamjere. Iako ja mislim da to sad... Sad je Rubikon je prijeđen tu, ili Dnjepar prijeđen, kako bi rekli, da. Da, ali evo recimo u taj ulazak u Herson i u neke druge gradove, mi vidimo da ruska vojska stoji na cesti, da uđu u vijećnicu, samo kaže mi smo ruska vojska, okupirali smo grad, vi nastavite raditi svoj posao.
gdje ljudi dođu prosvjedovati mirno protiv vojske, vojska ništa ne čini i tako dalje. Znači nije cilj Rusi i ruskoj politici razjariti narod. Znači upravo suprotno, žele, kako bi rekao, što mirnije to riješiti, iako kažem, to je sad nemoguće. To mislim, ima, da se razumijemo, ima napada i na civile, vidimo ih. Ne, daleko, naravno, ima, to zavisi, naravno, nisam ja rekao da, ali kažem, ideja same vojske ruske nije da dođe i pokori, to jest da uništi ukrajinski narod. Da. Htio sam te još pitati vezano uz politiku, za Zelenskog. Dakle, on je izabran na predsjedničkim izborima u stvari na platformi koja je bila antikorupcijska i antiratna. Dakle, on je trebao predstavljati nekakav diskontinuitet u odnosu na politike Porošenka. On je dobio 73% u drugom krugu, dakle to je ogroman broj glasova. Kako nije i zašto nije bar pod njim možda došlo do nekakvog tog ili kompromisnog rješenja, nego baš pod njim upravo je eskalirala situacija. Jer tu postoji njegova, neću reći odgovornost, ali mi imamo sada i te apsurdne stvari da s ruske strane dolazi govor o Zelenskome kao, ne znam, najvećem ukrajinskom nacionalistu, govori se o toj denacifikaciji, a predsjednik je Židov, mislim, Zelenski je Židov. Nije on Židov, ali židovskog podrijetla. Židovskog podrijetla, njima oni idu po majici, pa sad ne znam kako je, kako s te strane ima, ali spominje se često upravo to da je židovskog podrijetla, s nekim razlogom. I u stvari imamo onda od strane Moskve tu dosta, rekao bih, prozirnu propagandu, kao da se radi o najgorim vlastima ikada. Pa, kažem, kod Porošenka je takva retorika možda mogla i proći, zato što Porošenko je u nekom trenutku dosta skrenuo u desno i dosta je skrenuo, to jest ne možda je skrenuo, možda je bio takav, ja sad točno ne znam u kojem trenutku se šta dogodilo, ali Porošenko je dosta jahao na toj militantnoj politici, gdje on zagovarao vojno rješenje, gdje on u biti i hranio na neki način te što se danas naziva neonacizmom, od bataljona Azov ili tako, i imao je, mislim da je u koaliciji imao i Svobodu i tako dalje. Nisam siguran za to, ali bio je puno militantniji. Zelenski je upravo došao na suprotnoj to. Prva stvar što je Porošenko napravio par nekih stvari koje su ga ozbiljno poljuljale. Bio je optužen za suradnju sa Donbasom u smislu kupovanja ugljena iz Donbasa, ali da naravno to je, kako se kaže, ispod žita, ja. Gdje mu navodno posrednik bio Medvedčuk, koji je u biti iz pozicije proruske i koji je navodno je i kum sa Vladimirom Putinom. To je sad su tako, kako bi rekao, možda malo konspirativno zvuči, možda je, možda nije, ali je u biti Medvedčuk je stvarno pozicija proruska, on je bio i dok je bio Januković je bio sa njime i sada je u toj opoziciji za život, jel, sa Jurijem Bojkom. Tako da postoje ozbiljne indicije da je Porošenko napravio čak čin veleizdaje. Tako da sa tim teretom je Porošenko u stvari ušao u te izbore. Dakle, ja ne znam, kako bi rekao, ja nisam dovoljno upućen, ne znam dovoljno dokaza da li je to stvarno tako, ali ušao sa tim teretom u te izbore. I zato je Zelenski glatko tu. A Zelenski je u biti krenuo sa tim ismijavanjem njega kroz nekakvu satiru. I mislim, i Zelenski se i prikazuje kao komedijaša ili kao glumca, jel? A ono je stvari, mislim, to obično ljudi vole napraviti kada se želi nekome izbiti, kako bi rekao, legitimitet, jel, kao glumac, komedijaš, ali čovjek je i pravnik, završio pravni fakultet. Tako da on je na tome jahao. Zelenski u stvari krenuo sa tom satirom u stvari prema Porošenku, da bi na kraju postao ozbiljan protukandidat Porošenku. I vrlo glatko je pobjedio u stvari.
ali njegova priča je bila antikorupcijska i umjereno ratna ili čak neratna. Dakle, on se zalagao više za rješavanje sukoba i odlagao je u biti taj sukob. Odlagao je, da. U Donbasu. A Porošenko je to dosta bio onako i sad donedavno dosta ga kritizirao u tom smjeru gdje on je tražio biti vojno rješenje i tako dalje. Gdje je zaokret? Pa zaokret je prva stvar što se promijenila administracija u Americi. To je prva stvar zato što je maknut Trump koji je bio jako indiferentan općenito prema Europi i imao je relativno dobre odnose sa Putinom. Sad opet izlaze te nekakve, kako bi rekao, indicije da su bili čak u jako dobrim odnosima u smislu gospodarskim, ekonomskim i tako dalje, nekako ide, ne znam, jučer je bilo čak na RTL-u ili ne znam, nisam vidio da nekakva reportaža o tome, sad koliko opet to je konspirativno dosta, pa ne bih htio tu previše se baviti time, ali došla administracija američka koja je bila i za vrijeme Majdana. Tako da oni su bili direkt sa sukobu sa Moskvom. Ja. I mislim da je Moskva išla tu, to jest sigurno je Ukrajina u nekom trenutku tražila od Washingtona, odnosno od Amerike, da se očituje o Donbasu, kako to uvijek i bude. Ne? Uvijek kad se promijeni administracija američka, onda se krene sa ispitivanjem terena. I to je vjerojatno napravila i Ukrajina u tom trenutku. A Moskva je to, kako bi rekao, prezrela ili presjekla, te je onda krenula zavrtati ruku na drugu stranu. Ja. S time da treba reći da ova akcija sigurno, to jest napad na Ukrajinu sigurno nije isplaniran od jučer ili prije mjesec dana. To se sad vidi po kako teku te vojne akcije, da je to ozbiljno isplanirana akcija, vjerojatno godinama unazad. Da. Hoću reći da se ne može u istoj mjeri kriviti jedna i druga strana i na isti način. Ja. Druga stvar što je Rusija ozbiljno misli da je ulazak Ukrajine u NATO, kako bi rekao, je narušava njihovu sigurnost. Iako NATO ne može primiti Ukrajinu, barem još nekih godina, ali Rusija doista to misli i doista je to tako predstavljeno i stvarno ko misli, to jest ko ozbiljno razmišlja o sigurnosti, to stvarno i je tako. Sad, zadnje pitanje je samo da ne širimo ovu priču na analize međunarodnih odnosa. Što misliš kada će i kako ovo završiti? Mislim, to je stvarno pitanje koje je neke prevelike prognoze nezahvalno davati, ali u svijetlu svega ovoga... Iskreno ne znam šta bi mislio. Ne znam, u stvari, prva stvar, ne znam koji je cilj Rusije, jer cilj se mijenja tamo jako, kako bi rekao, to jest Putin često šalje dvosmislene poruke. Jako često šalje i ne može se iščitati iz onoga što on kaže, ne može se iščitati gotovo ništa. Kako bi rekao. Da. Trenutno mislim da se radi na tome da se presječe Ukrajina na dva dijela, tako mi to izgleda. Dakle, krenuli su uz rijeku Dnjepar gore prema Zaporožju, ide sljedeće onda Dnjipro i tako dalje. I čini mi se da se u tom smjeru ide, da se presječe Ukrajina na dva dijela i da se zauzme istok Ukrajine, a time se kazni zapad Ukrajine. Da. Da će nakon toga biti, ne znam, da li će biti postavljena nekakva marionetska vlada u tom području, to je moguće. To Rusija često radi, moguće da će postaviti. Ali opet, s druge strane, koji narod bi to prihvatio? Ja? Da. Dobro, čuj da ovo sada dalje ne širimo zbog toga jer se situacija mijenja iz minute u minutu, iz trenutka u trenutak. Sam htio reći, isto tako je moguće, naravno da je isto tako je moguće da Rusija u nekom trenutku se slomi i da Ukrajina ipak
zadrži cjelokupno svog teritorija. Mislim da ne bi sad da ne bi zvučalo da ja navijam za jednu ili drugu stranu, da sam otpisao ukrajinski otpor. Pa na kraju krajeva vidimo da Rusiji ne ide onako kao što je očekivala da će joj ići, čini se. To kažu mnogi koji to promatraju. Da, vojni analitičari govore da. Tako da što se toga tiče, samo što je pitanje koja će biti cijena. Dakle, ja vjerujem da će Ukrajina zadržati svoju cjelovitost, ali pitanje koja će biti cijena za tu cjelovitost. Da li će to, koliko ljudi će dočekati i s kakvim ratnim razaranjima i koliko dugo godina će to. A dobro, već vidimo koliko izbjeglica ima na granicama, u susjednim zemljama, pa i kod nas, to će se sigurno nastaviti. Dobro, evo, to je to. Ja bi tu završio. Ja ti se zahvaljujem na ovom zanimljivom razgovoru. I rado bih kao misica poželio mir, to svi ponavljaju, ali malo toga možemo, pa ću bez neke posebne dodatne poruke samo ovo završiti. Nastavit ćemo pratiti ovu temu, sigurno ćemo ti i ja još o tome razgovarati, osim privatno i ovakvim nekakvim aranžmanima koje mogu i drugi vidjeti. I nadam se naravno što je najbitnije da ćemo uskoro imati priliku za neke vedrije teme, druge stvari. Pa evo, do sljedeći put, ja te pozdravljam. Eto, ja pozdravljam tebe, pozdravljam sve naše gledatelje, isto tako nadam se da će se ovo riješiti, situacija u Ukrajini, taj rad da će se riješiti što prije. Nadam se da će se riješiti mirnim putem i nadam se da će se riješiti u korist Ukrajine u smislu da zadrži svoju cjelovitost. Ali isto tako ne bih htio da se nastavi sa sotoniziranjem Rusa. Da, evo, mislim da si sa najboljom mogućom porukom završio. A ja bi onda još našim dragim gledateljima i gledateljicama rekao, kao i obično, pretplatite se na YouTube kanal, lajkajte video, šerajte ga, komentirajte temu, pišite o tome koje biste goste htjeli vidjeti, uplatite koju donaciju kako bi mogli u što bolje mogućem formatu ove emisije prikazivati i jednostavno budite dio drugog pogleda na našu svakodnevicu. Vidimo se. Vidimo se.